Crvena dvojka. Crvena dvojka. Možeš da upališ? Može. Čekaj, stani, zadrži samo ruču. Idi naprijed, moraš ići naprijed. Namotaj samo tamo pa idi naprijed. Namotaj pun leji pa ćemo malo da gurnemo, ne moraš paliti. Ajde, namotaj ćemo leji. Upali i kreni naprijed. Upali i kreni naprijed. Samo polako naprijed. Oh,